ministarstva Branka Bačića. Ovdje su s nama nazočni i predstavnici drugih ministarstva, gradonačelnika grada Gospića Karla Starčevića. Ujedno se zahvaljujem u ime Ličko-senjske županije na posjetu potpredsjednika Vlade Bačića. Danas smo imali tematsku sjednicu vezanu za novi zakon o raspolaganju državnim nekretninama sa načelnicima i gradonačelnicima na području Ličko-senjske županije kako bi ubrzali pojedine investicijske procese i naravno sad smo obišli u stvari i gradilište na Ličkom Osiku gdje se u ovome trenutku obnavlja 10 zgrada, a u planu je u stvari na području Ličko-senjske županije kroz par godina obnoviti 56 zgrada, od toga 32 na području Ličkog Osika. Evo ja ću sad prepustiti riječ potpredsjedniku Vlade i ministru da vam se obrati. Pa evo, pozdrav svima vama. Zahvaljujem što ste danas ovdje s nama na ovim gradilištima u Ličkom Osiku. Danas sam zajedno sa svim suradnicima na poziv župana Petrija ovdje u Ličko-senjskoj županiji, zajedno sa svim gradonačelnicima i načelnicima s područja Ličko-senjske županije, s gradonačelnikom gospodinom Starčevićem, gdje smo prošli kroz, prioritetno kroz zahtjeve na području Ličko-senjske županije prema resornom našem ministarstvu, a koji se zahtjevi odnose na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na nekretninama u vlasništvu Republike Hrvatske, koji su važni za brojne pojedinačne komunalne, gospodarske i prometne projekte na području Ličko-senjske županije. Također sam iskoristio priliku da predstavim nacrt prijedloga zakona o upravljanju nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske, kojim zakonom namjeravamo funkcionalno i financijski decentralizirati raspolaganje i upravljanje nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske na način da će nakon stupanja zakona na snagu, a siguran sam da bi on trebao stupiti na snagu 1. siječnja, tim nekretninama u najvećim dijelu upravljale županije, odnosno gradovi sjedišta županija i ostali veliki gradovi u Republici Hrvatskoj. Na taj način smo sigurni i uvjereni da ćemo ubrzati raspolaganje državnim nekretninama na način jer će se njima upravljati tamo gdje su one locirane, gdje su one smještene, dakle na područjima županija i jedinica lokalne samouprave. Ujedno smo iskoristili priliku da danas ovdje u Ličkom Osiku obiđemo gradilišta, kao što vidite, na 10 višestambenih zgrada koje u energetskom smislu obnavljamo. Inače, tih 10 zgrada ovdje u Ličkom Osiku na području grada Gospića su dio velikog programa cjelovite obnove zgrada na područjima od posebne državne skrbi i na područja potpomognutim područjima kojima putem našeg resornog ministarstva želimo obnoviti te iste zgrade kako bi one bile u energetskom smislu učinkovitije. Taj program sadrži, ako se ne varam, 387 zgrada. I ovdje na području Ličko-senjske županije, kao što je i gospodin župan rekao, planiramo obnoviti ovakvih 56 zgrada, a već u prvoj fazi samo ovdje u Ličkom Osiku 13 zgrada. I u ovom trenutku se obnavlja 10, ubrzo ćemo i preostale 3 zgrade, kojim ćemo zgradama doista pomoći tim ljudima, stanarima ovih zgrada, da im život u tim zgradama bude ugodniji, primjereniji.